Idemo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Zamah viđen na kripto tržištu s početkom 2026. godine naglo je splasnuo, a cijena Bitcoina je probila više razina podrške i pala u jednom trenu danas i ispod $90.000. Razlog? Pa prije svega najavljene američke carine prema dijelu europskih država radi Grenlanda, ali i problemi u Japanu. No ima tu još neizvjesnosti koje muče tržište digitalne imovine, a mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin izgubio $7.000 u 6 dana. Hoće li podrška na 90K izdržati ili slijedi dublji pad? Istovremeno, zlato i srebro ponovno na rekordima. Puca li definitivno narativ BTC-a kao digitalnog zlata? Dok tržište paničari, Strategy kupuje. Kompanija Michaela Saylora objavila najveću akviziciju u gotovo godinu dana. Prinosi na obveznice u Japanu eksplodirali. Globalna likvidnost se povlači, a kripto krvari. Donosimo sve o utjecaju Japana na pad tržišta. Fundamenti Ethereuma nikada bolji. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. A sponsor današnjeg videa je Bovada. Bovada donosi top igre, brze isplate i 100% bonus na prvi depozit. Novi igrači dobivaju i besplatnih 100 spinova te 10% cashbacka. Igraj odgovorno i informiraj se prije sudjelovanja. Siguran link za registraciju nalazi se u opisu ovog videa. I tako je cijena Bitcoina u ovoj najnovijoj korekcijskoj fazi izgubila više od $7.000 od svog ovogodišnjeg vrha nadomak 98K postignutog prije 6 dana. Glavno pitanje koje se sada investitori i analitičari postavljaju jest hoće li izdržati podrška na okruglih, pa sami time i psihološki značajnih $90.000. Carine su se ponovno pokazale kao kriptonit kripta, pogotovo imajući na umu da je nakon nedavne američke akcije u Venezueli tržište digitalne imovine praktički prošlo neokrznuto. Koliko je ovaj spor ozbiljan, koliko je zapravo realan, tek ćemo vidjeti, no prema sadašnjim najavama SAD uvodi carine od 10% ako se ne postigne dogovor oko kupnje Grenlanda od strane Washingtona, a režim carina počinje prvog sljedećeg mjeseca prema dijelu EU zemalja, dok je blok s druge strane pripremio protumjere teške više od $100 milijardi prema američkim tvrtkama. I dok je svijet bombardiran novim zapletima, novim teorijama i potezima, prije svega predsjednika SAD-a koji za Grenland kaže da nema povlačenja, onaj ključan događaj koji bi mogao dati naznake rješenja ili pak dodatne eskalacije jest njegov govor u Davosu. Očekuje se širok raspon tema i za vjerovati je da će biti značajne volatilnosti na svim tržištima. U svakom slučaju analizirat će se svako slovo. A za sve mazohiste, poput nas samih, koji taj govor, unatoč svemu, a u našem slučaju i iz profesionalnih razloga, moraju čuti, predviđeni termin je sutra između 14:30 i 15:15. Pa tko voli, nek izvoli. Na YouTubeu ćete imati hrpetinu kanala koji će obraćanje prenositi. Govor je značajan i s obzirom da su nakon ove posljednje eskalacije ponovno krenule projekcije značajnijeg pada Bitcoina, pa tako primjerice trading veteran Peter Brandt predviđa da će cijena pasti na raspon od 58 do $62.000. Naravno, možda se u Davosu postigne i neki dogovor oko Grenlanda, pa tržište živne, no ako se carinski rat nastavi, doista ne treba isključiti dublju korekciju. Podsjetit ću tu na 4. mjesec kada je BTC zaronio ispod $75.000 i postavio novi lokalni minimum prilikom one inicijalne najave carina ili ti, kako su to iz Bijele kuće nazvali, dana oslobođenja. Tako da bi doista moglo biti malo gore prije nego što bude bolje. Naime, u kontekstu tih tarifnih trgovinskih ratova zanimljiv je obrazac koji su primijetili iz analitičkog biltena na X-u kod BTC Lettera i prema njemu sastavili nešto što su nazvali carinskim priručnikom. A on kaže da se priča uvijek ponavlja i ide po zadanom scenariju koji uključuje 12 faza i skraćeno glasi otprilike ovako. SAD kreće s prijetnjama. Tržišta imaju nekoliko napada slabosti, potom razni članovi administracije najavljuju napredak prema trgovinskom sporazumu i u konačnici se trgovinski sporazum postiže, a tržišta dosežu nove rekordne razine. Pa da vidimo hoće li se povijest ponovno rimovati. No, nije jedini problem situacija oko Grenlanda. Još je tu faktora neizvjesnosti za tržište digitalne imovine.
Pa tako SAD-u prijeti novi shutdown s krajem mjeseca ako se ne postigne dogovor o financiranju vlade između demokrata i republikanaca. Tu je i zastoj s ključnim kriptozakonom Clarityjem, kojeg bi shutdown samo mogao produžiti. Potom je tu vijest da je prosječni trošak rudarenja BTC-a skočio na $101.000 prema platformi Macro, koja se pak poziva na prosjek iz izračuna temeljenih na podacima sveučilišta u Cambridgeu. A to znači da bi, ako se nesrazmjer, dakle nerentabilnost, nastavi, ona mogla biti pokrivana bacanjem na tržište ranije izrudarenih bitcoina kako bi se pokrili troškovi, što dodatno vrši pritisak na cijenu. Ne treba zaboraviti niti odluku Američkog vrhovnog suda oko legalnosti carina koja se čeka i koja također unosi nesigurnost. Odluka o održavanju ili smanjenju tih carina promijenila bi trgovinska očekivanja kao i valutne tokove i apetit za rizičnijom imovinom. A uz Grenland, vjerojatno ključna točka pada tržišta, je situacija u Japanu, čija će centralna banka u petak donijeti odluku o kamatnim stopama. O tome zašto je Japan toliki problem detaljnije u nastavku dnevnog pregleda nakon reklamnog segmenta. A drugi sponzor današnjeg videa je Margex, kriptoburza koja se reklamira kao trading butik i najlakša ulazna točka u svijet digitalne imovine, kako za početnike, tako i za napredne korisnike. Margex nudi trgovanje popularnim kriptovalutama uz leverage do 100x, napredne alate za upravljanje rizikom, kao i copy trading. I to bez potrebe za KYC-em, dakle verifikacijom identiteta. Registrirajte se linkom u opisu ovog videa i dobit ćete bonus od 50 USDT-ova, a identičan ćete iznos dobiti ako uplatite 100 USDT-ova na svoj depozit račun. Bonusi se mogu koristiti samo za pokrivanje dijela naknada za trgovanje, što vam pojeftinjuje trading. Stoga trgujte na Margexu potpuno anonimno i uz transparentne naknade. Dakle, Japan. Što se odluke o kamatama u petak tiče, prema izvješću Reutersa, Banka Japana će signalizirati daljnja povećanja stopa jer deprecijacija jena i politika potiču rizike od inflacije. No sada, dakle u petak, bi troškove zaduživanja trebala zadržati stabilnima nakon što su ih monetarne vlasti u 12. mjesecu podigle na 0,75%, odnosno na 30-godišnji maksimum. Guverner Središnje banke Kazuo Ueda ima veliki problem s usklađivanjem sprečavanja neželjenog pada jena s nastojanjem da izbjegne daljnji rast prinosa obveznica. Naime, zabrinutost zbog pogoršanja japanskih financija dovela je do naglog porasta prinosa obveznica od početka 11. mjeseca i upravo je to dovelo ulje na vatru ovotjednog pada tržišta kriptovaluta i dionica. Tako je prinos na 10-godišnje japanske državne obveznice u utorak dosegao 2,3%, što je najviša razina u 27 godina. A prinos na 30-godišnje obveznice je eksplodirao, dosegnuvši rekord od 3,91%. I to je veliki problem jer tržišta pažljivo prate Japan, koje, iako se to možda dovoljno ne spominje, jedan od ključnih kotačića globalne likvidnosti. Pa da pojasnim. Rast prinosa na japanske državne obveznice problem je za dionice i kriptovalute jer mijenja tok novca u cijelom svijetu. Japan je desetljećima imao ekstremno niske, praktički nulte kamatne stope. Zbog toga su investitori posuđivali novac u Japanu gotovo besplatno i taj novac ulagali u rizičniju imovinu poput američkih dionica, pogotovo iz tech sektora i kriptovaluta. Taj mehanizam se zove carry trade. Kad prinosi na japanske obveznice rastu, povećavaju oportunitetni trošak financiranja carry trade-ova investitora koji su se desetljećima oslanjali na Japan kao najjeftiniji izvor kapitala na svijetu. Kako prinosi rastu, kapital se povlači natrag prema obveznicama, iscrpljujući likvidnost s globalnih tržišta. Ili drugim riječima, sigurna imovina postaje privlačnija. Ako japanske državne obveznice počnu nuditi pristojan prinos uz vrlo mali rizik, dio investitora se pita zašto bih držao rizične dionice ili kripto ako mogu sigurno zaraditi. Novac se tada povlači iz rizične imovine i tada se carry trade počinje zatvarati. Dizanje pak kamatnih stopa od strane centralne banke podrazumijeva da je posuđeni kapital, dakle jeni koje su investitori uzimali za carry trading, sada skuplji, što znači da oni prodaju dionice i kripto kako bi zatvorili pozicije. To stvara dodatni prodajni pritisak na tržištima i naravno ruši cijene, čemu upravo svjedočimo.
Postoji izreka koja kaže da će prinosi nastaviti rasti dok se nešto ne slomi. Značenje je vrlo jednostavno i pomalo cinično. Kamate i prinosi mogu rasti sve dok sustav to može izdržati, a kad postanu previsoki, negdje pukne. Banka, hedge fond, tržište nekretnina ili dionica, a moguće i država. S obzirom na spomenute rekorde koje kamate i prinosi u jenu ruše, nije nimalo nerealno zapitati se je li Japan pred svojevrsnim slomom. A da nešto ili puno toga ne valja, mogao bi sugerirati i daljnji rast, odnosno novi all-time high-ovi iz zlata i srebra. Zlato je preskočilo $4.700 po unci, a srebro se trgovalo po oko $95 po unci. Ovakva izvedba odražava iznimnu potražnju investitora za takozvanim safe haven imovinama, sredstvima koja se smatraju sigurnijima u vrijeme kriza ili naznaka kriza. S druge strane, pa cijene Bitcoina još jednom oživljava sumnje u njegovu ulogu kao zaštite tijekom makrostresa, odnosno u narativ digitalnog zlata. No nije baš sve crno. Dok se bikovi bore da zadrže cijenu Bitcoina iznad 90k, institucionalna potražnja za vodećom kriptovalutom i dalje je jaka. Osnivač kriptokvanta Kyung Ju otkrio je da su veliki novčanici akumulirali $53 milijarde BTC-a tijekom posljednjih 12 mjeseci, uz napomenu da se taj trend nastavlja. Priljevi pak investicijskih proizvoda za digitalnu imovinu prošli su tjedan iznosili $2,17 milijardi, što je bio najveći tjedni iznos od 10. mjeseca 2025. No, tu treba reći da je većina tog kapitala ušla početkom tjedna prije nego što se raspoloženje preokrenulo u petak. Naravno, najveća potražnja ostaje koncentrirana u američkim subjektima, prije svega BTC Spot ETF-ovima, koji su također, unatoč odljevima u petak, zabilježili svoje najbolje tjedne rezultate od sloma kriptovaluta u listopadu, privukavši više od 1,4 milijardi neto dolara. Ipak, za širu sliku, za precizniju ocjenu je li se kapital u ETF-ove doista vratio ili je ovo bila tek usputna epizoda, treba pričekati ovotjedne rezultate. U ponedjeljak tržišta kapitala u SAD-u nisu radila radi praznika, tako da je tek danas prvi trgovinski dan čije ćemo rezultate vidjeti sutra. A Bitcoin trezorske kompanije pak, iliti datovi, predvođeni Strategijem, prikupili su 260.000 BTC-ova od 7. mjeseca. To označava porast od 30% u posljednjih 6 mjeseci i sada zajedno drže više od 1,1 milijun Bitcoina. Većina naravno otpada na kompaniju Michaela Saylora koja je danas objavila da je riznicu podebljala sa novih 22.305 komada, premašivši pritom granicu od 700.000 BTC-ova. Akvizicija je bila teška $2,13 milijardi, iako se gleda u tom kontekstu, najveća je od 7. mjeseca prošle godine. Ako se pak gleda prema broju kupljenih Bitcoina, tada je riječ o najvećoj kupnji od 2. mjeseca 2025. Što se pak najvećih altova tiče, i oni su u defenzivi, kao i uvijek kada vodeći kripto bilježi iole značajniji pad. Ether se održava tik iznad $3.000. No unatoč tome, fundamenti su na zavidnoj razini. Ethereum blockchain se koristi više nego ikada, s dnevnim transakcijama na rekordnim razinama i naknadama koje, paradoksalno, padaju na najniže razine u posljednjih nekoliko godina. Primjerice, mreža je u petak obradila gotovo 2,8 milijuna transakcija, najviše u svojoj povijesti. I za razliku od prošlih porasta prometa na blockchainu, korisnici nisu pogođeni visokim naknadama. Dapače, gas fee su pale u prosjeku na samo 15 centi, što je dramatična promjena za mrežu koju dugo muče zagušenja i troškovi. Zato je prije svega zaslužna pulsaka nadogradnje Ethereuma. Također, primitan je odljev Ethera s centraliziranih burzi, ali i ogroman porast stakinga. Najveća Ethereum trezorska kompanija Bitmain samo je danas u staking bacila ogromnih gotovo 87.000 komada. Tvrtka sada u svom staking portfelju Ethera drži nevjerojatnih 1,84 milijuna coina vrijednih 5,9 milijardi dolara. Ukupno gledajući, sada je otprilike 30% ukupne količine Ethera u stakingu, što je novi rekord i pokazuje uvjerenje investitora. BNB je u trenu snimanja ovog videa na $905, a XRP je skliznuo ispod $2 i ruke mijenja po $1,92.
Ova šestodnevna korekcija cijene za XRP dolazi unatoč tome što je institucionalno raspoloženje i dalje relativno pozitivno, što se odražava u stabilnom priljevu u američke spot ETF-ove XRP-a. Neto priljevi porasli su za 1,12 milijuna dolara u petak, čime su ukupni kumulativni priljevi dosegnuli 1,28 milijardi dolara. Sol je na $128, a top 10 ljestvicu zatvaraju TRX sa cijenom od 29 centi i Doge koji se trguje po 12 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!